Jutros se održana sjednica odbora za Ustav koja se održala upravo na inicijativu oporbe pokazala je da je prijedlog za imenovanje glavnog ravnatelja Hrvatske radiotelevizije bio nedopušten, da je bio neprihvatljiv i odbor je to utvrdio. Dakle, odbor za Ustav je utvrdio da prijedloga u osnovi nije niti bilo i da ono što je odbor za medije uputio u proceduru nije valjano. To znači da je oporbena akcija jučer u stvari bila zaštita pravnog poretka ove zemlje. Mi smo jučer spriječili da se u Saboru raspravlja o nečemu o čemu se nije smjelo raspravljati. I moram reći da je izuzetno bitno da se to dogodilo, zato što glavni ravnatelj Hrvatske radiotelevizije ne samo da definira kako će funkcionirati javni medijski servis, već upravlja i sa više od milijardu kuna koje dolazi iz džepova hrvatskih građana koji plaćaju RTV pristojbu. Dakle, oporbena akcija koja se jučer dogodila rezultirala je plodom. Sjednica odbora za medije će se morati ponovno održati, na njoj će se ponovno raspraviti sve one stvari koje govore o tome da je i sam natječaj protuzakonit, da osoba koja je predložena je u sukobu interesa i nadam se da će rezultirati jedinom suvislom odlukom, a to je da se izbor glavnog ravnatelja Hrvatske radiotelevizije poništi. Međutim, dopustite mi samo još jednu, pa rekao bih tako i osobnu izjavu. Jučer me predsjednik Vlade Republike Hrvatske prozvao. Nemam namjeru odgovarati na njegove optužbe, one su najblaže rečeno smiješne. Ali reći ću nešto drugo što se tiče i njega, kao predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, ali i svih drugih članica i članova te stranke. Willy Brandt, kada se prije više od 50 godina ispričao, ispričao se za zločine režima zbog kojeg je morao pobjeći iz Njemačke. Čovjek je morao pobjeći iz Njemačke od nacista da spasi živu glavu, ali se ispričao. Zato što je imao morala i zato što je osjećao sram za ono što je Njemačka napravila. Minimum, ne samo Plenkovića, nego i Jandrokovića, Bačića i svih drugih koji su imali ulogu u onome što se u drugoj polovici 2010-ih, odnosno tog desetljeća, događalo, bi bio da se ispričaju za to što su iz džepova hrvatskih građana izbili desetke milijuna kuna. To je minimum osobne odgovornosti, to je minimum morala, to je minimum poštenja. A druga stvar, u zemljama demokracije u kakvoj se mi ugledamo i kakvoj želimo biti, u ovakvim situacijama se raspisuju parlamentarni izbori. Pa onda, gospode iz HDZ-a, ako ste face i ako ste uvjereni da se ovo na vas neće odraziti, onda raspišite te izbore, pa nek građani odluče tko je kriv, a tko nije za milijune koji su ukradeni.